Nakon stanke većina nogometnih klubova krenula je u zimske pripreme prije početka nove polusezone. Prateći događanja oko klubova, najintrigantnija priča vezana je uz klub koji otkada je ušao u drugoligaško natjecanje prije 7 godina, postigao je nivo kvalitete koji su i u ovom dijelu nadopunili i još dodatno nadogradili. Nogometni klub Rudeš okupio je respektabilnu stručnu ekipu koja bi mladoj perspektivnoj momčadi mogla donijeti dodatan napredak. Igor će se primiti posle, već smo radili mjesec dana. Napravili smo plan i program zajedno sa profesorom Jukićem, kratkom i nadalazom pospješili. Imamo dobre uvjete, da nama je da ovaj povijesni kao uspjeh čisto mjesto Rudeša unaprijedimo. Htjeli bi da budemo korak bliže profesoru Barišiću koji je treći, sesete probat stić, napred mlađu momčar, napred prostora za iduću sezonu, da pećemo mlađe igrače i da Rudeš bude prepoznatljiv. A što se tiče i moga rada, samostalno sam počeo u Rudešu, u trećoj ligi bio sam prvak, ja bih volio da sa Igorom uđemo Rudeš u prvu ligu, da li je to moguće, to ćemo vidjeti u financijama, u našem radu. Alfa i Omega kluba u funkciji sportskog direktora trenutno u pozdravnom govoru istaknuo je kako je možda i najjače pojačanje upravo Igor Bišćan, koji će svojom prisutnošću i iskustvom dodatno motivirati momčad. A sam Igor istaknuo je kako ga pali i veseli trenerski poziv, te da sigurno može još puno dati hrvatskom nogometu. Igrači su sami nametnuli se. Kako oni rade, mi dižemo ljestvicu. Visoka ljestvica podignuta, profesionalizam je tu, imamo sve uvjete da bi mogli napraviti još jedan iskorak. Što znači, koliko igrači opteretite, ako mogu to pratiti, zašto ne bi dizali 20, 30, 40%. Imamo liječničku službu, došli smo do toga da imamo i doktore, vadimo laktate, radimo na jedno dobro pristavno nivou. Da li ćemo se približiti još više vrhu, to ćemo vidjeti, ipak je klub malo u drugoj ligi, da bi rekli da smo mi neki favoriti, mi nismo favoriti, ali od sebe dam 24 sata na dan, Igor će takav isto biti i mislim da ćemo još poboljšati odnos što se tiče funkcioniranja prema igračima. Kad igrači date sve, igrači na terenu sigurno zna to vratiti i vjerujem da će tako biti u skorašnje vrijeme i ove pripreme da zaokružimo sa 2-3 mlađa igrača i koje povećanje. Ako ovi svi ostane igrači što bi trebali ostati, pristali su ostati u ovom klubu i ja mislim da će se neki na ljeto igrač transferirati, tako da možemo i živimo što se tiče toga da neki igrač iz Rudeša otišao za malo veće novce u bolji klub. Super, hvala.